da u ovome uopće više ne treba sudjelovati. Mislim, nećete se ni pojaviti. Pa mislim, glasanje će biti o drugim misijama, tako da ćemo sigurno, jer ćemo glasati za druge misije, bit ćemo sigurno u Saboru, mi uvijek dolazimo na glasanja, naravno, ali možda evo, ja ne vidim više ni jedan razlog da u šaradi koji su oni smislili jer im paše za dnevno političke, pazi, kampanjske svrhe, i to koristiti za kampanjske svrhe, da na bilo koji način sudjelujemo. Ne, dvotrećinsku većinu sigurno neće imati. Ja? Međutim, to ne znači, ponavljam, da Hrvatska neće na neke druge načine sudjelovati.